znači što mislim o pušenju i zašto pušim. Za mene su dvije stvari prisutne u životu, dvije najvažnije stvari, pored još nekih bitnih stvari u životu, ali dvije doista bitne stvari su istina i dobrota. Ako promatram pušenju u odnosu na istinu i na dobrotu, nalazim da je vrlo štetno i za istinu i za dobrotu. Ali postoji još jedna bitna stvar koja se zove sloboda. Svako živo biće, svaka individua, svaki pojedinac ima neotuđivo pravo da govori ono što misli, da pjeva ono što misli, da puši ako želi. Ako mu to nalaže njegova slobodna volja i razum, koje su druge dvije bitne stvari u životu. I sad ako gledam pušenje u odnosu na te bitne stvari u životu, koje su istina, dobrota, sloboda, slobodna volja i razum, nalazim da je to vrlo štetno. Ali ja opet pušim. Iako znam da je štetno. Svoj život bez cigare, to mogu zamisliti. Svoj život bez cigare bih mogao zamisliti. Ali iskreno bi se nadao kada bi došao na neki drugi svijet da bi tamo pušio, vrlo rado pušio, ali svoj život bez cigare mogu zamisliti. 1-5 minuta možda. Kratko razdoblje, to bi mogao zamisliti. Šta mislite o tome što naš predsjednik ne puši? Naš predsjednik ne puši zato što mu vjerovatno bitne stvari u životu kao što su slobodna volja i razum nalažu da ne puši. Mislite li vi da je to samo medijski trik? Ja mislim da je smašao da on je u životu morao nešto popušiti da bi odlučio da više ne puši. To se zasigurno desi. I ako krenemo recimo od djetinjstva, onda vidimo da je pušenje došlo uglavnom slučajno se to desi. Ljudi su mladi i povoljeli. I vidi da drugi puše i onda bi oni pušili isto. Ali prije nego počneš pušiti moraš nešto popušiti drugčije ovako. Popušiti nekako na tom duhovnom nivou. Kako bi rekao malo. Nešto mora da ti se desi značajno. Nešto značajno onda ti odlučiš da počneš davati odluke sa samim sobom, pa da bi se lakše odlučio da odlučuješ odlukama sa samim sobom u odnosu na bitne stvari u životu kao što je slobodna volja i razum. Sloboda, istina i dobrota, onda zapališ cigare. Šta misliš o utjecaju Turaka na pušenje u ovim krajima? Turci su u Bosni bili 500 godina. 500 godina su bili u tom dijelu Balkana i imali su tradicionalno imaju razvijene te pušačku tradiciju, pušačku tradiciju imaju razvijenu. I nije njihove poznate pušionice gdje se opušta i puši se, gdje se puši, to je normalno tako da se sjedne gore i onda su oni naravno te pušionice donesli ovdje kod nas. Tu mogu da se popuša ciljara. I onda oni tako se isto popušili u avlijima, su pušli svuda i prenijeli su pušački nemir na nas. Dobro, hvala. Može.